Ono što nije zabilježeno gotovo kao da se i nije dogodilo. Pod tim motom ovih dana stvaraju i članovi video radionice Svijeta bajki. Male ekipe raspoređujemo po terenima, filmovi i vijesti se u stvari montiraju ovdje i sada evo ekipa na kraju nakon svih tih snimanja pokušava znači napraviti jedan prilog kao dnevnik. Akcija. Obilježavanje rođendana hrvatskog Andersena Ivane Brlić-Mažuranić počelo je 14. travnja svečanim otvaranjem na središnjem gradskom trgu koji nosi njezino ime. Otvaranje je bilo posvećeno Šegrtu Hlapiću jer ove godine obilježavamo 100 godina od prvoga izdanja toga romana. I dok Antonella i Doris odrađuju voditeljski posao, na terenu su čak tri snimateljske ekipe. Uz pomoć kamere, tonskog majstora i novinara bilježe aktualna događanja i programe Svijeta bajki. Radionicu čine novi, no i stari članovi i to dio dobro uigrane video družine Bez vizije. Snima moja Danis Ivane Brlić-Mažuranić i zabavno je. I zanimalo me da vidim kako je to, da isprobam, da vidim, da držim nova iskustva i tako. 2 godine sam tu i bila sam i kamerman i voditeljica i sve. Ja idem po gradu i fotografiram sve važne događaje za stranicu, službenu stranicu Svijet bajki Ivane Brlić-Mažuranić i pozivam sve da je pogledaju. Njihovi bliski suradnici članovi su online press centra, nalaze se u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić i imaju sve informacije vezane uz brojne programe Svijeta bajki. 30 sudionika novinarske radionice odrađuje pravi novinarski posao. Učenici odlaze na teren, znači biramo uvijek ekipu, nekoliko ekipa je na terenu, prati događaj, vrate se u knjižnicu ili u informatičku učionicu, napišu članak, nakon toga slijedi lektura i objavljivanje na webu. A napisati sažetu jasnu objektivnu vijesti nije tako lak zadatak, no novinarski posao čini se ovim se učenicima poprilično svidio. Dosta mi se sviđa. Ispočetka sam mislila da mi se neće sviđati, da će mi biti prenaporno, preteško, ali doista mi se svidio i mislim da bi htjela nastaviti nešto u tom smjeru. Pred novinarima učenicima bio je cijeli niz zadataka. Prvo sam znači prevodio neke članke, a zatim, nakon toga smo išli jednu anketu u gradu predavati i danas sam išao na jednu izložbu. Snimamo određene vide i to uređujemo. Naravno, nastavnici to mora pregledati da bi mi to mogli onda objaviti. Intervjuirali smo redateljicu i koreografa i napisali smo znači tu vijest kao o njima. Pratila sam još neka događanja kao što su, gledala sam male neke filmove o Ivaninim bajkama. Sve što ovi vrijedni učenici stvaraju zajedno sa svojim mentorima čitajte na internetskoj stranici www.usvijetubajki.org.